i zajedno s crkvom i mi biskupi se zalažemo za neradnu nedjelju. To da će biti 16, a ne više 55 nedjelja kroz godinu radno, je korak naprijed. Korak je naprijed koji pokazuje da doista ne mora biti kapital Bog, i kad se mi biskupi zauzimamo i crkva kad se zauzima za neradnu nedjelju, onda se zauzimamo ne radi toga što mislimo da ćemo na taj način nedjeljom bolje popuniti crkve, nego prije svega kako bismo zaštitili obitelj. I naš je interes čovjek, one žene koje rade po trgovinama, njihove obitelji, obiteljske zajednice. Pozdravljamo to da se ide prema regulaciji, s tim da moram kazati da se već duže govori o zakonu kojim bi se to reguliralo, međutim zakon nikako da se pojavi, da izađe, i nadamo se da će to dobiti i zakonsku regulaciju. Ja mogu jedino obećati da ću se truditi i da ću raditi i da ću učiniti sve što mogu što je u mojoj nadležnosti. Imati sad neke projekte, obećavati, mislim, to nije u duhu ni predsjednika, ni u duhu nekog koji vrši neku crkvenu funkciju. Nego, ja ponavljam, trebamo raditi na njivi Gospodnjoj i u životu ima dosta iznenađenja, ali mi smo u prvom redu za spasenje duše. Ponavljam tu bitnu stvar, nismo zaduženi za materijalne stvari, ima do druge institucije, a mi trebamo vršiti ono što Bog i ljudi od nas očekuju. Hrvatski biskupi su na svom 50. plenarnom zasjedanju 2015. godine izašli s jednim apelom crkvenoj i društvenoj javnosti u kojemu su upozorili na tada već poražavajuće demografske trendove na koje su nas trajno upozoravali demografi već godinama. Međutim, katolici se nalaze i u rubrici ostali kršćani. Kad bi se i oni proporcionalno pribrojili ovom postotku od 78%, ispada da bi u Republici Hrvatskoj bilo i preko 83% katolika. Ali budući da katolika ima i u nekim drugim rubrikama, čini se da spomenuti postotak nije konačan. Naše nije, ali svakako da vi vidite da u javnosti postoje rasprave o tom, o metodologiji popisa stanovništva, pa to zasigurno je jedan poziv onima koji to organiziraju, koji trebaju o tome brinuti, da ne trebaju u buduće niti sebi, niti svima nama priuštavati takve poteškoće. Unutarnji ustroja tog sustava, s obzirom na vjerske službenike, bit će određenih povećanja jer su troškovi života u posljednje vrijeme porasli, pa tako o tome će biti obaviješteni onda ordinarijati i na taj način zapravo moći posredovati informaciju pojedinim župama. Konkretno, pitanje bilo u istoj intenciji, ona će iznositi od 1. siječnja 7 eura.